Ravnateljica Doma zdravlja Zagreb istok, docentica Balenović, ravnateljica Doma zdravlja Zagreb sektor i docentica Živački Doma zdravlja Zagreb zapad. Da. Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu redovnu konferenciju za medije. Odmah se na početku ispričavam što nismo u ovom standardnom terminu od 11 sati. Odmah, ponedjeljak, srijeda, petak, subota, nedjelja. Uz to kreće danas cijepljenje po kvartovima u domovima zdravlja na 8 lokacija. Znači od 14 do 20 sati. Hvala svim liječnicima, svim zdravstvenim ustanovama grada Zagreba na ovom naporu. Što se tiče naknade za pomoći za novorođenčad, tu kao što znate nema nikakvih ušteda. Znači isti je iznos predviđen sljedeće godine kao i ove godine u proračunu, otprilike oko 80 i nešto milijuna kuna, i zapravo se ovdje i povećava naknada za prvo dijete u odnosu na sadašnji iznos koji je bio. Što se tiče mjere roditelj odgojitelj i kritika koje dolaze od oporbe, a čini mi se da je među najglasnijima je upravo HDZ, ja bih podsjetio zapravo HDZ upravo na 2019. godinu. Ja sam tada kao zastupnik oporbe kritizirao mjeru roditelj odgojitelj iz perspektive da ne ostvaruje demografski učinak, a da jako veliki dio novca koji se izdvaja za nju iz gradskog proračuna bi mogao biti potrošen na druge demografske mjere, kao što je primjerice proširenje kapaciteta dječjih vrtića, povećanje broja odgojitelja u dječjim vrtićima.